Iako se većina maturanata već upisala na željene fakultete, za oni koji nisu imali sreće ili su se tek sada odlučili za buduće zvanje, postoji i drugi razredbeni postupak. To je druga prilika budućim brucošima da se odluče koji fakultet žele upisati. Razredbeni postupak će se održavati na većini fakulteta u prvom tjednu u rujnu. Dokumenti koji se prilažu su navedeni na svim internetskim stranicama fakulteta. Stoga, dragi maturanti i budući studenti, sretno na drugom razredbenom postupku te dobro razmislite za koji ćete se fakultet odlučiti.